kontribuisce trebalo je biti po planu na pojavljenje, ajde mi smo uspjeli postaviti, blagosloviti ovaj tabernakl i ovaj ambon koji su napravljeni da danas Božju svoju službu. Neka u ovoj crkvi nije podijeljeno mir Božja i neka vam zanio tajstva Krista u crkvi ostvari vaše spasenje. Ovdje smo se, braćo i sestre, sabrali da ovaj ambon blagoslovimo i predamo na odmora u svetoj službi. On treba da se svima predstavi kao stvor riječi Božji, koji našem kršćanskom životu pruža pravu i nužnu duhovnu hranu. Pratimo ovo slavlje u našem važnom duše, važno slušajmo Boga koji nam govori da nam njegove riječi doista budu duh i život. Pomozimo se. Bože, Ti nam u obilju svoje ljubavi govoriš kao prijatelj. Dobrostivo nam udijeli milost Duha Svetoga, da uživamo slast Tvoje riječi i napunimo se nad spoznatljivim znanjem Tvoga Sina, Kristu Gospodinu našemu. A sada, braće i sestre, Bog Otac nam daje slušati njegovu utjelovljenu riječ, da se njome hranimo, da joj vjernije služimo, zato zajednički danas recimo. Neka Kristova riječ obilno prebiva u nama. Neka Kristova riječ obilno prebiva u nama. Učini, Gospodine, da svi učenici Krista, Tvoga Sina, gledaju Tvoje riječi i u svjetljoj budu svjedoci, molimo Te. Neka Kristova riječ obilno prebiva u nama. Podaj, Gospodine, da Tvoju riječ posebno upoznamo, te budemo u vjeri gorljivi i uvijek spremno činimo dobra djela, molimo Te. Neka Kristova riječ obilno prebiva u nama. Obasjao si nas, Gospodine, svjetlom svoje riječi, daj da po njoj bolje poznamo i Tebe, Tebe i sebe i da Ti uhraćamo ljubav i vjerno služimo, molimo Te. Neka Kristova riječ obilno prebiva u nama. Budi, Gospodine, prisutan u slušateljima Tvoje riječi, da ono što navještaju ustima, srcem, vjerju i životom potvrđuju, molimo Te. Bože, Ti si se udostojao pozvati ljude i same u svoje divno svjetlo. Dolikuje da Ti zahvaljujemo, što nas neprestano hraniš zlatnom hranom svoje riječi, te nas u ovoj crkvi stalno podsjećaš na čudesni Tvoj narod. Molimo Te, Gospodine, neka ovdje u našim ušima odjekuje glas Tvoga Sina, da ono što nas Duh Sveti i Tvoje izvršujemo, ne budemo samo slušatelji Tvoje riječi, nego i gorljivi izvršitelji. Neka nam ovdje vjesnici Tvoje riječi pokazuju putove života, da njima radosno hodimo, te slijedimo Krista Gospodina i postignemo vječni život po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Blagoslovio vas Bog svakim nebeskim blagoslovom, učinio vas svetima i čistima pred svojim licem. Bogatstvo svoje slave neka na vas obilno izlije, neka vas poučava riječima istine, a obrezuje evanđeljem spasenja. I neka vas bratskom ljubavu vas da obogaćuje po Kristu Gospodinu našem. Amen. A sad ćemo blagosloviti novi tabernakl ili svetokranište ovdje gdje ćemo danas biti pohranjeno tijelo Kristovo i gdje ćete vi svojim poklonom častiti. Gospodine Sveti Oče, koji si ljudima dao pravi kruh s neba, udostoj se blagosloviti. Ovo svetokranište koje smo pripravili za čuvanje tijela i krvi Tvoga Sina, daj da se klanjamo Kristu ovdje prisutnome i tako neprestano združujemo s tajstvom njegova otkupljenja. To te molimo po Kristu Gospodinu našem. Amen. Svemogući i milosrdni Bog, čiji je Sin boravio na zemlji kao pravi i živi hran, neka vas po tajstvu njegove smrti uskrsnućem blagoslovi i posvijeti. Krist je na vidljiv način uzašao na nebesa, da vam očevoj kući pripravi mjesto, a na nevidljiv način prisutan u sakramentu, da milost svoje žrtve produži. On neka vas uvijek pomaže i neka vas jači. Amen. Svima vama koji ovamo dođete da razmatrate o dijelu spasenja, neka naš Gospodin u Euharistiji
Eukaristiji prisutan, bude nepresušiv izvor žive vode za život vječni. Uvijek, Gospodine, povećavaj u svojim slugama vjeru i milost, dok se neprestano spominjemo ljubavi Tvoga Sina koji boravi među nama. Daj da podobno pohađamo spomen svoga spasenja. O Kristu, Gospodinu našemu. Jeli moja, jeli moja, stara majka živa, stara majka živa, jeli moja, jeli moja, stara majka živa, stara majka živa. Svaka čast. Jebite, ludo.